Šta mislite o Banja Luci kao turističkoj destinaciji? Odlično, 10+. Hvala vam. Doviđenja. Pa ja sam Rus. Šta misliš o Banja Luci kao turističkoj destinaciji? Pa ovako, mislim sve najbolje i mislim da bi dosta ljudi trebalo da posjeti naš grad zato što je stvarno fantastičan i ima dosta mjesta koji bi se moglo obići. Stvarno je idealan i sve najbolje mislim. Ćao, šta mislite o Banja Luci kao turističkoj destinaciji? Pa super grad, lijep grad. Baš pričamo kako je sve fino sređeno, uredno. Uživamo u Banja Luci. Taman si mi postavio dobro pitanje. Mislimo da je fenomenalno, iskreno čak i razmišljamo da se preselimo ovdje. Ozbiljno. A šta vam se najviše sviđa u Banja Luci? Najviše mi se sviđaju ljudi konkretno, zašto smatram da su dosta opušteni i opušteniji su nego u drugim gradovima, bar ono što smo mi do sad vidjeli. Eto. Iskreno sve najbolje. Banja Luka je veoma lijep grad, tako da trebamo se ponositi što je ovako. Pa mislim da je prekrasan grad, onako dosta ugodan. Zanimljiv, ima dosta toga za ponuditi, tako. Šta vi mislite? Pa predivan je. Za početak, ovo što smo vidjeli u par sati, stvarno je predivan. Isplati se doći više puta svakako. Mislim da je Banja Luka lijep grad i trebaju da svi dođu na ovaj grad na Vrbasu i trebaju da svi posjeti jer je jako lijep i isplati se doći. Ćao, šta mislite o Banja Luci kao turističkoj destinaciji? Odlično. Sve pit. Što je 10? Za turiste može biti poprilično zabavno, po meni. To ja mislim. Pa na primjer neko mjesto da posjeti, neka preporuka? Pa, zavisi odakle su. Ako sam vam Balkana, odmah će Vape probaš, hvala Bogu. Logično Delta. Iskreno samo se šetaj po centru što nađeš, sve ti zabavno. Sve najbolje. Pa mislim da je to jedan prelijep grad, stvarno ima puno potencijala za turizam i šta ja znam, na primjer Kastel, Šehitlus i tako to. Ima izuzetno primamljivu ponudu, ali u zadnje vrijeme korona. Ćao, šta mislite o Banja Luci kao turističkoj destinaciji? Dobro večer.